U N1 studiju uživo pozdravljam sada predsjednika Hrvatske stranke umirovljenika Silvana Hrelju. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Ostaćemo u temi ovoj u kojoj jesmo, a to je kampanja za predsjedničke izbore. Vi ste poduprli Zorana Milanovića. Što kažete, kakve su mu šanse da uđe u drugi krug sad, a ne da postane predsjednik? Jer se sad, s obzirom na zadnje ankete, postavlja to pitanje tko će izvući tu deblji kraj. Kolinda Grabar-Kitarović, Zoran Milanović ili Miroslav Škoro? Ja mislim da će presudno biti zadnjih 5-6 dana kampanje i obilazak po terenu. Uvijek ankete kažu jedno, pa bude i iznenađenja. Vjerujemo anketama, ali ne 100%. Dakle, ajmo reći da su preblizu ti rezultati da bi mogli zaključivati po anketama, da bi mogli zaključivati unaprijed. Prema tome, pustimo vremenu da i građanima da odluče. Naravno da svi kandidati se bore za svaki glas građana. Ja samo moram reći da po svim relevantnim anketama među populacijom koje ja zastupam u političkom životu Hrvatske, među umirovljenicima, najveću popularnost ima Zoran Milanović i puno će od toga ovisiti njegov rezultat o tome koliko će umirovljenika taj dan izaći na izbore. Dakle, umirovljenici mogu presuditi da bude i pobjednik i da uđe u drugi krug, dakle sve. I ja ću ono što bude u okviru naše mogućnosti kroz Hrvatsku stranku umirovljenika promovirati taj glas i tražiti da svi koji mogu izaći na izbore nek izađu, oni koji ne mogu nek pozovu biračke odbore da mogu glasati u svojim stanovima. Čuli smo od članice predsjedništva SDP-a Biljane Borzan što i kako radi SDP u ovoj kampanji. Koja je vaša podrška? Na koji način? Sudjelujete li vi u tim organizaciji tih skupova? Hoćete li sudjelovati u promatranju izbora? Mi sudjelujemo u svim aktivnostima. Dakle, naravno, oko njegove matične stranke se koncentrira cijela organizacija. Sudjelujemo na skupovima, sudjelujemo u promociji kandidata. Dakle, na sve moguće načine koje su dogovorene u stožeru Zorana Milanovića sudjelujemo u njegove kampanji. Rekli ste da će biti odlučujući tih 5-6 dana zadnjih. Sad se tu postavlja pitanje taktike. Neka je bila naznaka iz stožera Zorana Milanovića da će on biti sada blaži prema Kolindi Grabar-Kitarović i HDZ-u, da ne tjera vodu na mlin Miroslava Škore, pa je on na neki način malo bio smireniji jedan dan. Evo, danas ga čujemo u Krapini, kaže da nije ova kolona koja je autobus koji je zakačio jedan automobil štićena kolona, nego štićena horda, pa kaže da nije s Plenkovićem se tamo našao na sučeljavanju jer je bježao kao tuljan od tog sučeljavanja i tako dalje. Ovo, jako malo vremena, jako puno izjava koje su ovako. Izjave mogu biti i blage i atraktivne. Dakle, očito je da se predsjednički kandidat Zoran Milanović odlučio na atraktivne izjave i na taj način privlači pažnju. Time i govori što misli o protukandidatima. Dakle, ima svoj stožer koji ga savjetuje. Ja mislim da je ovo kontrolirani proces. Dakle, prema tome, vođeni proces prema cilju i drugog kruga i kasnije pobjede. Shvaćam Biljanu Borzan kad uljepo govori o tome, ali vi kao jedan od predsjednika stranaka kojega podržavaju, možete možda i dati neki savjet kako bi trebalo tih 5-6 dana odlučujući? Mogu samo dati savjet da se obrati umirovljenicima više i da na neki način govori o tome kako oni danas teško žive, o svim pogreškama svih vlasti do sada, o nečinjenju prema hrvatskim umirovljenicima i sigurno će simpatija umirovljenika biti na njegovoj strani. Ali onda bi morao govoriti i o svojoj vlasti i vašoj. O našoj vlasti mogu i ja govoriti, on može govoriti u veoma teškim uvjetima obnašanja koalicijske vlasti. Ipak smo napravili, uveli usklađivanje mirovina, napravili smo reformu, mini reformu mirovinskog sustava, dozvolili umirovljenicima da rade, uveli mirovinu za staž dulji od 41 godinu, 60-41, prema tome izuzetno
korektno uredili penalizaciju za razliku od ovoga što se dogodilo 2018. Dakle, mi imamo o čemu govoriti. Prema umirovljenicima učinilo se koliko se moglo u tim teškim vremenima. Sada su nešto vremena bolja, može se učiniti više. Dokle će biti vremena bolja, vidjet ćemo, miriši ponovno na neku recesiju, na neku krizu. Dakle, to se ciklički ponavlja i ne može svaka vlada u svakom trenutku napraviti jednako dobro za umirovljenike, ali ih nije ni iznevjerila koalicijska vlada, učinila je ono što je mogla. Kad smo već kod savjeta koje ste spomenuli, vama je savjetovao jučer sa sjednice vlade premijer Andrej Plenković da ne trebate dolaziti njemu pod prozor, što ste bili najavili da ćete doći prosvjedovati zbog ovog imovinskog cenzusa i dopunskog zdravstvenog osiguranja, jer kaže oni koji rješavaju probleme i dogovaraju se s njim, misle tu na Maticu umirovljenika i ostale, će riješiti taj problem. Pa da, prekrasna poruka gospodina premijera, koji na neki način najavljuje sumrak demokracije. Dakle, on bi se dogovarao sa udrugama oko rješenja koje treba riješiti kroz zakonodavnu vlast. A istovremeno odbija, 10. listopada je odbio naš prijedlog od 15. svibnja upućen u Hrvatski sabor, gdje je argumentirano, principijelno i pravično rješavamo taj problem. Ako je ljubomoran da smo napravili taj problem, neka napravi prijedlog zakona, nek prepiše taj prijedlog zakona i neka ga nazove HDZ-ov prijedlog, Mickey Mouse-ov prijedlog, što go hoće, mi ćemo naš povući, ali nek to riješi za umirovljenike. Mi ne tražimo, naš ego je miran, odnosno moj ego je miran, ego Hrvatske stranke umirovljenika je miran, dakle želimo rezultat, ne želimo ni slavu, ni ponos, želimo samo rezultat i da radimo u korist građana Republike Hrvatske. Vrlo je interesantna rečenica koju je rekao jučer premijer Plenković, da zahvaljujući mirovinskoj reformi, nota bene, koja je oborena kroz referendum, jel? Zahvaljujući toj oborenoj reformi, rastu mirovine. Ma ne, gospodine Plenkoviću, mirovine rastu zbog toga što je to zakonska obaveza svake vlade. Zato što je taj mehanizam ugrađen u zakon koje moraju sve vlade poštivati. Usklađivanje, ne povećanje i ne rastu, održava se vrijednost imovine kroz sustav usklađivanja koji je predviđen u Zakonu o mirovinskom osiguranju. Ovo se radi malo o pobrkanim lončićima, a o tome da li i kada ćemo dolaziti pod njegove prozore, ovisi o tome što će napisati i što se dogovarao sa udrugama umirovljenika, Maticom i sindikatom, koje su tu unutra uletjele na neki način kao remetilački faktor, jer on prijedlog zakona je imao i odbio ga. Odbio ga je sa gnušanjem. Odbio ga je i rekao da će, ako je on to uopće pročitao, da će štititi građane Republike Hrvatske na razini najnižih novčanih primanja iz sustava socijalne skrbi. Znači, ne na sadašnjim cenzusima, ne na novim povećanim cenzusima, nego na 800 i 900, eventualno 960 kuna stalnih novčanih primanja iz sustava socijalne skrbi. Dobro, da pojasnimo, to je ipak malo sramota. Da pojasnimo, problem se svodi na to da zbog ovog usklađivanja koje spominjete, taj imovinski cenzus, odnosno cenzus kod nekih umirovljenika, prelazi onu razinu zbog koje imaju pravo na besplatno dopunsko zdravstveno osiguranje, onda moraju platiti tih 70 kuna umjesto da im je besplatno, to je za mnoge od njih jako puno, 10 eura u njihovoj mirovini. Jel? Hvala vam na pojašnjenju. Dakle, to je točno, ali ne samo radi toga. Radi se o prihodovnom cenzusu, gdje i božićnica iz grada Zagreba, iz ne znam, grada Senja, Splita, isto ulazi unutra, podijeli se na 12 mjeseci i ako to za 50 lipa prelazi taj prihodovni cenzus, gubi se pravo na dopunsko zdravstveno osiguranje. Dakle, i lokalna samouprava odlučuje dati, a onda čovjek ima problem jer za moguće 50 kuna više od tog cenzusa mora platiti 840 tijekom godine. Ima i treća varijanta, na primjer, bračni par umirovljenika živi od jedne mirovine i primaju 3000 kuna u ovom trenutku. Dakle, oni za njih plaća država jer imaju manje od 1516 kuna, dakle ispod su prihodovnog cenzusa i u ovom trenutku za njih plaća država dopunsko zdravstveno osiguranje, odnosno policu im plaća. Umre jedan nositelj osiguranja, dakle, obično to bude da je udovica preživjela, ona sada uzima 70% njegove mirovine i eto sad odjednom ona sa 2100
70% može uzeti njegove mirovine, sa 2100 kuna je postala bogata sa svim režijskim troškovima i ona mora sada plaćati 840 kuna policu dopunskog zdravstvenog osiguranja, a sve je to radi toga što se taj cenzus 15 godina nije mijenjao, a mi smo ga, dakle Hrvatska stranka umirovljenika 2004. kad je postala parlamentarna stranka, stavili na sadašnje pozicije. Samo morate zapamtiti da je tada prosječna mirovina bila 1742 kune sa sadašnjim cenzusima. A danas je mirovina, ako hoćete, jedan prosjek 2500 kuna. Dobro, što ga niste digli tad kad ste bili u vlasti koju ste spominjali sa Zoranom Milanovićem? Opet lijepo pitanje, opet krasno pitanje. Tada smo bili koncentrirani na spas ovog javnog osiguravatelja o kojim država i ova vlada ne vodi računa, nego ga rastače. I ovaj javni osiguravatelj pri Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, u kojem plaća 1.600.000 građana svaki mjesec 70 kuna, od 2013. je održao cijenu od 70 kuna. Inače, da smo to privatizirali tada, 2013. kao što su napravili Slovenci, sada bi imali cijenu police kao i Slovenci, 35 eura, pa vas pitam onda, kako bi onda umirovljenici mogli plaćati? Na to smo bili koncentrirani za vrijeme naše koalicijske vlasti, jer je Europska unija rekla, ne možete imati u osiguranju socijalne skupine. Prije 2013. umirovljenici su plaćali 50 kuna, njihove nezaposlene žene 80 kuna, radnici 130 kuna. Europska unija je rekla, ne može kriteriju u osiguranju, ne može biti socijalni kriterij, nego kriterij rizika od oboljevanja. A rizik od oboljevanja je kod najstarijih najveći. Samo 1.600.000 građana Republike Hrvatske, zdravih sa bolesnima, mladih sa starima, na temeljima solidarnosti među generacijama, može čuvati cijenu police od 70 kuna dugoročno. Dakle, za to se borimo. Ne borimo se samo za cenzus, nego i očuvanje javnog osiguravatelja i protiv poskupljenja. Zašto? Jer na posebnom računu pri Hrvatskoj narodnoj banci dopunsko zdravstveno osiguranje mora imati poseban račun, zato što se taj novac može samo namjenski koristiti. Se skupilo od 2013. do 2011. više od 500 milijuna kuna, koje ova uprava Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje polako, ali sigurno rastače, jer vojsku osiguravaju privatni osiguravatelji. Zašto? Zašto uzeti iz tog sustava javnog osiguranja, uzeti vojsku kao najzdraviji dio populacije? Zato što neko pogoduje privatnim osiguravateljima. I to čini kod svake najave poskupljenja dopunskog zdravstvenog osiguranja. Dakle, uzima iz sustava mlađe i zdravije, da bi stvorio pretpostavke da sutra sve to skupa poskupi. Dobro, vi ste svoje zahtjeve iznijeli, priprijetili tim prosvjedima i sad imate najavu i obećanje premijera da će ići na izmjene tih zakona koje je potrebno, dakle, i onda će se ta stvar riješiti. Vjerujete li vi u to? To ja ne vjerujem ni jednom obećanju vlade dok ne vidim što će staviti na papir i što će staviti u prijedlog zakona. Jer to se pravo može definirati samo zakonom. A da ima pravde i da ima osjećaja pravičnosti kod našeg premijera, onda bi on prvo bio smijenio ministra Pavića. Jer ne može Andrej Plenković govoriti da za problem nije znao i da ga je sad shvatio. Njegov ministar Pavić, omiljeni ministar, je u rujnu prošle godine obećao da će problem riješiti. Nije napravio ništa i za nagradu je dobio novo ministarstvo. A ne ide to tako premijeru. Imate naš prijedlog. Kako vi nas možete umiriti sa nečim što je na dugom štapu? Što ne znamo. Vi ste se dogovorili da ćete problem riješiti. Što to znači? Sa sindikatima prosvjetnih radnika ste rekli tog dana ćemo imati to povećanje, ovog dana ćemo imati ovo. Dakle, bar ste neki plan rekli. Ovdje nije ništa rečeno. Dogovorili smo se da ćemo početi rješavati, nadležna ministarstva će reći što mogu napraviti, a 10. listopada na naš prijedlog zakona ste rekli fuj pike, to ne valja. Ne, to ne valja, mi ćemo štititi naše građane na razini socijalne sigurnosti. Prema tome, dajte se zbrojite. Dobro, a na koji način vi kanite izvršiti pritisak? Potpisujete peticiju? Dakle, ova peticija je argument
snage građana koji pridodajemo našoj snazi argumenta koji su sadržani u argumenata koji su sadržani u prijedlogu zakona. Dakle, promišljen je, izračunat, pravičan, vezuje se uz radnike i rast prosječne plaće radnika i ima mehanizam svakogodišnjeg usklađivanja cenzusa kako se ove stvari koje se sada događaju ne bi događale. Prema tome, na tom tragu, rekoh na početku, ako vlada želi prihvatiti taj zakon, nek prepiše taj zakon, nek kaže da je to prijedlog vlade, mi ćemo našeg povući. Nama je cilj da građani nemaju taj problem, a ne ko će povući slavu za ovo. Dakle, nama su prosvjedi bili projektirani kao treći korak. Naravno, morao sam to reći i priprijetiti na našim skupovima da to nije kraj, da se ne smije oglušiti. Dakle, prvenstveno nam je cilj skupiti što više potpisa i strašna je poruka, strašno je jaka poruka hrvatskih građana premijeru da najstariji građani Hrvatske su politički aktivni i brane institut koji im osigurava pristup zdravstvenoj zaštiti po jednoj primjerenoj cijeni. Prestrašna da oni moraju izaći na ulice i ne prihvaćaju se, s druge strane, s njegove strane se ne prihvaćaju legitimni prijedlozi zakona od legitimnog predlagača, nego on prelazi u pregovore sa udrugama. Bojim se da neke pojmove o demokraciji, o ustroju ove države, da je premijer u ovom trenutku pobrkao. Moguće da je to i nama priznanje o moći Hrvatskoj stranke umirovljenika i o organizaciji Hrvatske stranke umirovljenika i funkcionalnosti Hrvatske stranke umirovljenika i dobrom potezu koji je povukla Hrvatska stranka umirovljenika. Dobro, ne bojite li se vi da ćete biti optuženi za politizaciju s obzirom na to da si sad predsjednička kampanja, znamo na kojoj ste strani vi, na kojoj strani vlada? Sve to znamo, ali prijedlog zakona je od 15. svibnja ove godine u Hrvatskom saboru. Odgovor je 10. listopada. Vidjet ćemo, dakle, kako će to biti. Hvala vam, gospodine Hrelja. O tome ćemo ipak mi odlučivati. Hvala vam.